S obzirom da od glavnih aktera afere čekaonice otkrivene prije točno mjesec dana, glasa još uvijek nema, upitali smo i oporbene gradske vijećnike smatraju li i oni poput vladajućih da afera čekaonice zapravo i nije afera. Pa SDP je vrlo jasno iznio svoj stav, dakle prvo je problematično što je to brat od pročelnice, drugo je problematično što nije bilo nikakvog javnog natječaja, treće je problematično što se javile tri firme natječaja, od toga su dvije, jedna je dala ponudu koja je bila veća vrijednost, jedna je nepotpuna dokumentacija i treće što je po meni ovdje najproblematičnije što imamo gradske firme, Libertas i Čistoću, koje mogu bez problema odrađivati taj posao. Nisu meni tu toliko bitna niti imena, niti sve skupo, zato što znamo da to tako u našem društvu funkcionira godinama, ali nije mi bilo teško proguglati, pa sam vidjela recimo da aparat za čišćenje grafita s kamena, znači za pjeskarenje, oko 5000 eura. Tako da ne znam gdje je tih 210.000 kuna. Mostov Maro Kristić pak smatra kako se cijela situacija odvila jako ružno. Definitivno taj posao održavanja čekaonica može odrađivati po meni samo društvo Libertas. Vratio bi se na sam zakon o javnoj nabavi koji je zapravo jedan poligon za razne manifetluke i rak rana hrvatskog društva. Tada nadležni upravni odjel koji je bio zadužen za provesti tu javnu nabavu odradio to sve po zakonu, međutim najbolji ponuditelj se očito dogovorio s ostalim ponuditeljima, a gradonačelnik pogriješio što je uopće potpisao taj ugovor, trebao je vratiti natrag to upravnom odjelu. Đuro Capor iz redova Srđevaca, koji su nedavno otkrili još jednu aferu HDZ-a, vrlo jasan. Naravno da afere ima i objašnjenja koja smo u međuvremenu dobili jednostavno ne drže vodu i ne zadovoljavaju nas kao vijećnike. Ono što sam kao vijećnik također dobio kad sam postavio ovo pitanje opravdanosti tolikog plaćanja je bila prijetnja tužbom. Prema tome očito se i gradskim vijećnicima ne daju odgovori nego ih se pokušava ušutkati i što prije zatvoriti ovu aferu. No, prošlo je evo mjesec dana, a osim pripremljenog izlaganja na posljednjem gradskom vijeću, i Franković i Brninka još uvijek šute. Franković ne bi ni progovorio da se to pitanje nije povuklo kroz jedno od vijećničkih. Gradonačelnik, odnosno gradska uprava, mora neprestano nuditi javnosti odgovore na koji način se novci građana troše. Mi smo ogromne novce potrošili da bi napravili nekakve aplikacije, otvoren proračun, gdje bi bili vidljivi svi računi. Firma koja je dobila posao samo iznos 10 kuna niži od nužnog ili onog za koji treba normalnu proceduru natječaja provesti, to je strahovito sumljivo. I zašto se takve stvari događaju u gradu, na to nema odgovora. Evo, bilo bi dobro da se možda i glasnogovornica očituje po tom pitanju. Gradonačelnik je rekao što misli, naravno, on je taj koji pruža odgovor na to pitanje, sad koga on zadovolja, a koga ne, to je na javnosti. Pa mislim da bi se trebali jasno iznijeti stav o tome i iskomunicirati to. Međutim, koliko sam vidio, gradonačelnik je nešto malo rekao, glasnogovornica ništa, tako da očekivano sve. Da, očekivala bi malo podrobnije tu komentar. I opet kažem, ponavljam, nije sramota ispričati se, reći da si pogriješio, svakome se može dogoditi. Pa se postavlja pitanje tko je taj koji treba snositi odgovornost za nekontrolirano trošenje novca građana grada Dubrovnika. Ja bih podsjetio na gradonačelnikove riječi, isto tako sa gradskog vijeća, kad nam je poručivao da je on jedini i da je on za sve odgovoran. Pa onda molimo odgovore. Mislim da to nije način na koji se to treba raditi. Mislim da bi svakako ljudi koji su na funkcijama trebali izbjegavati pa i moguće primisao korupcije ili izbjegavati članove svoje obitelji. Na meni je prvenstveno tu odgovornost na pročelniku ili pročelnici, ne znam koji je tada bio u upravnom odjelu, ali naravno i na gradonačelniku koji nije na vrijeme to prepoznao i dozvolio sebi da potpiše jedan takav ugovor. Pa pazite, sve se u nas dopušta, u nas je afera na aferu, jer vjerujem da bi mnogi isto se voljeli prijaviti i raditi, dobivati posao od grada, ne samo oni koji su najbliže oltaru. Jedno je sigurno, dok se god poslovi budu dijelili unutar uskog kruga najbližih poznanika, prijatelja, rodbine i kumova, javni resursi će biti privatizirani kao vlasništvo jedne stranke.